Pred žalbenim vijećem Haškog tribunala danas je počela rasprava o žalbama na prvostupanjsku presudu kojom su na 111 godina osuđena šestorica zvaničnika tzv. Herceg Bosne. Tužiteljstvo je navelo da je postojao plan da se etnički očiste muslimani i da se izmjeni sastav stanovništva u Hercegovini. S druge pak strane, osuđeni tvrde da je Herceg Bosna bila za Bosnu i Hercegovinu, protiv prekrajanja granica i za suradnju s muslimanima. Tužilac Haškog tribunala u predmetu protiv Jadranka Prlića i ostalih kazao je danas kako je većina krivičnih djela počinjena kao djelo udruženog zločinačkog poduhvata, kako bi se formirao teritorij gdje će Hrvati biti dominantni. Prvostepeno vijeće utvrdilo je da su podnosioci žalbe koji su vršili svoje uloge odgovorni za niz zločina protiv stanovništva koje je tu živjelo. Postojao je jasan obrazac s ciljem da se etnički očiste muslimani i da se izmijeni sastav stanovništva Hercegovine. S druge strane, osuđeni smatraju da se želi nametnuti teza o udruženom zločinačkom poduhvatu. Vijeće je zanemarilo, što je vrlo važno, utvrđivanju navodne kriminalne namjere i njenog teritorijalnog cilja, da je HDZ BiH, u čijem su okviru formirane spomenute zajednice, u svim programskim dokumentima, partijskim manifestima, uvijek bio za nezavisnost Bosne i Hercegovine i jednakopravnost hrvatskog naroda u njoj, prateći tijek međunarodnih pregovora. Poznati hrvatski advokat Anton Obilo za Vijesti Baje rekao da dvije kvalifikacije, udruženi zločinački poduhvat i međunarodni oružani sukob, dvije su kvalifikacije koje mogu izazvati određene političke reperkusije. Pogotovo udruženi zločinački poduhvat, jer to bi značilo da je hrvatski državni vrh, dakle Franjo Tuđman, bio umješan izvršenje kaznenih djela. U jednom povijesnom političkom smislu to je za Hrvatsku izuzetno važno i to je ono što bi moglo izazvati neki jači potres. Podsjećamo, Haški sud je šestoricu BH Hrvata u maju 2013. nepravomoćno osudio na kazne od 10 do 25 godina zatvora zbog zločina nad muslimanima tokom rata u Bosni i Hercegovini, osmišljenih u okviru udruženog zločinačkog poduhvata. Pravomoćna presuda žalbenog vijeća očekuje se krajem godine.